Župa Busovača, pa najprije evo, mjesto samo je smješteno u nekako u srcu Srednje Bosne, između ovoga trokuta, između Zenice, Kiseljaka i Viteza. Smještena je u podnožje evo planine Busovačke. Prvi spomen Busovače je 16. kolovoza 1371. godine u arhivskoj građi Dubrovačke republike i tamo stoji zapisano da je neki od Busovljaka prodao oko 15 tona željeza u Dubrovni. To je znači prvi spomen Busovače. Što se tiče osnutka i nastanka župe Busovača, osnovana je od Franjevačkog samostana Svetoga Duha Fojnica, koji je prije pastorizirao. Od 1840. godine je kao zasebna kapelanija, od tada se vode i župne matice. 1872. godine je službeno proglašena župom. Prva crkva u Busovači je bila crkva od drveta sagrađena, bila je na mjestu Carica, ovdje nedaleko od sadašnje crkve. Posvećena je bila Svetom Marku, a onda je poslije 1881. započeta gradnja ove sadašnje crkve u kojoj se nalazimo i završena je do 1885. godine. Crkvu je projektirao tadašnji veoma poznati projektant, arhitekta Josip Vancaš Slovenac, koji je i mnoge druge crkve u Bosni i Hercegovini u to vrijeme projektirao. Već 1886. godine oltarna slika preobraženja Gospodinova, kako je crkva bila prvotno posvećena preobraženju Gospodinovu, slika je nabavljena iz Beča od udruge Bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije za župu, tako da je prvotni patron bio posvećen preobraženju Gospodinovu. Poslije župa preimenovana u Svetog Antu, znači glavni zaštitnik je Sveti Anto, a drugotni patron je preobraženje Gospodinovo. Imaju dva pomoćna oltara, oltar Svetom Anti posvećen gledajući prema oltaru s lijevu stranu, a Gospin je sa desne strane. Uradila ih je tvrtka iz Austrije, iz Tirola, Ferdinand Štufleser, i nabavljeni su, vrlo se lijepi, uklopili su se tu. Narod je prihvatio, ono što je najvažnije, da ih narod osjeća tu kao jedno bogatstvo, jednu zaštitu za svoj duhovni život i jednu sigurnost kad god dolaze ovdje u crkvu. Imamo postaje križnog puta koje su od Josipa Bifela, veoma poznatog umjetnika, 1980. godine za župu nabavljene. On je uradio i dva vitraja. Jedan je vitraj rođenje Isusovo, Božić, a drugi je Uskrsnuće. Uz ove vitraje Josipa Bifela i 14 postaja križnog puta, imamo, prvotno su napravljena tri vitraja od vlatka Vladimira Blažanovića, Sveti Anto na pročelju crkve gdje drži, znači, kruh dijete Isusa i Sveto pismo, Bibliju. U prezbiteriju su njegova dva vitraja, krštenje Gospodinovo i Golgota. Tako da smo, što se tiče vitraja, do evo prošle godine imali taj dio. Prošle godine, zahvaljujući Bogu, zahvaljujući dobrim ljudima i ministarstvima nekim u BiH, uspjeli smo uraditi 13 vitraja Svetome Anti. Znači, posvećeni su, to je tematski obrađeno, 13 utoraka Svetom Anti. Svaki utorak ima svoju zasebnu temu. Tako su i vitraji urađeni, veoma lijepi, bogati,
veliki vitraji, znači to je 120 puta 380, znači veoma zahtjevno bilo za uraditi. Zahvaljujući svim tim ljudima i Vlatku koji je to naslikao, uklopio sve da to postane jedna cjelina, a zato je sve bilo potrebno dobiti dozvole jer je crkva proglašena nacionalnim spomenikom kulture. Dobili smo od Ministarstva prostornog uređenja, od Ministarstva kulture i Zavoda za zaštitu spomenika sva odobrenja da bismo mogli prema skicama koje je Vladimir napravio uraditi spomenute vitraje, 13 vitraja Svetom Anti. Kip Svetog Ante u dvorištu je napravljen 2014. godine. Planiramo ove godine, evo baš uređenje dvorišta, vanjsko uređenje, znači ovdje dvorišta, gdje će Sveti Anto sa evo, kip Svetog Ante doći nekako u središte ovog dvorišta. Sad izgleda kao da je malo na stranu postavljen, da malo odudara, ali će on biti u srcu novog projekta uređenja dvorišta, župnog dvorišta i crkve Svetog Ante u Bosovači. Župa je kako je osnovana, tako je i rasla. Do 1991. godine imala je 7650 vjernika. Danas, prema zadnjem popisu, znači ove godine kad smo završili blagoslov obitelji, ima 4650 vjernika. U župi je aktivan vjernički život, pastoral. Nedjeljom imamo 6 svetih misa u župi, 4 su ovdje u župnoj crkvi. 2 su na filijalama, imamo 2 filijalne crkve. Što se tiče pastoralnog dijela, nas trojica fratara smo tu. Ja još imaju fra Ivica Matišić i fra Mario Dadić, župni vikari. Po potrebi nam dolazi i profesor iz Sarajeva koji nam pomaže za veće poslove koji su prilikom blagoslova obitelji, proljetni i jesenski blagoslovi. Tako da, evo možemo reći, djeluje nas trojica plus profesor. U župi su također i časne sestre Franjevke koje ovdje u župi djeluju preko 60 godina. Sestra Anđelka Jukić koja radi u školi, predaje vjeronauk i vodi, možemo reći tako, kao sa kristanka, uređenje, čistoću crkve, misnog ruha i posuđa. Sestra Stjepanka Peša radi u kući, ona je za čistoću i uređenje kuće i onoga što je sve evo što spada na čistoću jedne kuće. U župi mladi su angažirani, imamo malu framu s kojom radi sestra Anđelka, imamo veliku framu koju vodi fra Mario Dadić. I jedni i drugi su angažirani što se tiče djelovanja u župi. Imamo vjeronauk organiziran za sve razrede od 1. do 8. razreda, su podijeljene u 2 skupine, znači prva je od 1. do 4., druga je od 5. do 8., a onda krizmanici imaju zasebno vjeronauk i tako vodimo svake godine. Znači cijela je subota ispunjena radom s mladima kroz vjeronauk, kroz skupine, kroz malu framu, kroz čitače, pjevače, mali zbor vodi također jedan mali dječak koji je tu u glazbenoj školi, 7. razred, ali on već vodi mali dječji zbor. Župa je veoma rasprostranjena, kako sam i rekao na početku, ima čak 31 naselje, uz Busovaču ima 30 naselja. Neka od njih, nažalost, tijekom posljednjeg rata su uništena i naselja u kojima više nitko ne živi, ali je brojno stanje bilo veoma veliko i župa je prostrana. I dan danas je ostala prostrana, samo nažalost evo u tim nekim mjestima ne žive više vjernici župe Busovača, znači katolici ne žive više u tim mjestima. Imamo 2 filijale, filijalna crkva koja je starija, Svetog Nikole Tavelića na Čepu u Kačunima, je napravljena 1970. i 71. godine. U crkvi Svetog Nikole se nalazi oltarna slika koju je uradio
Ljubolah posvećen na istom svecu, da. I 2000. godine urađene su postaje Križnog puta koje je uradio Vlatko Blažanović. Crkva je bila u ratu oštećena, stradala, posla je bila prokišnjavati. Onda smo 2017. 18. kompletnu obnovu crkve iznutra i izvana sa uređenjem i dvorišta uradili prema projektu arhitekte Josipa Ledića, kompletno uređenje. I onda je nadbiskup kardinal Vinko Puljić zamolio da imamo i posvetu crkvi, tako da smo tu crkvu i posvetili kad je završena kompletna obnova filijalne crkve na Čepu. Gore pripada sada otprilike između 100 i 120 obitelji koje gravitiraju toj filijalnoj crkvi. Druga filijalna crkva je u Barama, koja je napravljena, možemo reći tako, nedavno, 2006. godine je urađena. Toj filijali pripadaju 5-6 velikih sela i crkva je posvećena Svetom Josipu Radniku i tako je urađena i oltarna slika i urađene su postaje Križnog puta od iste umjetnice Salavardije. Ja mislim da je to unikat za naše podneblje ovdje, da civili već 17-18 godina vode jednu udrugu koja se brine o siromašnim, o ljudima koji su zapostavljeni, koji su neimaštini, obiteljima sa djecom gdje ne radi nitko. To je udruga koja je osnovana, u početku je bila ideja da, evo, najmanju ruku pomognu tim ljudima, da im osiguraju hranu, osnovne potrepštine što im treba. Nažalost, u Busovači ima skoro 92-93 obitelji koje su bez nekih primanja i koje su zaista u potrebi, da im je potrebna osnovne namirnice za hranu, za higijenske potrepštine. Nekima je potrebno koji nemaju nikakvih financijskih sredstava, da im se lijekovi kupe, plati struja, ono što je osnovno, da imaju ljudi osnovne uvjete za život. Naši korisnici su ljudi koji žive sami, bez djece. Većina njih nema ni mirovinu, znači žive od socijalne pomoći, mislim da je sad negdje oko 110-115 maraka. Njima nema u biti ko ni pomoć. Imamo obitelje gdje ih je više, ali nažalost takvih je obitelji sve manje. Znači mi smo nekad imali 68 obitelji sa 4 i više djece, danas toga već nema. Ljudi uglavnom iseljavaju, odlaze u druge države gdje je bolje i njima, a oni su sigurni da je bolje njihovi djeci. Građani i župljani su vrlo dobro prihvatili, zato što oni pomažu sve, bez obzira na vjerske, nacionalne ili bilo kakve druge razlike koje neki gledaju. Oni su lišeni toga, oni pomažu ljudima koji su u potrebi. Pred Božić, pred Uskrs imaju postavljene i svoje kasice u trgovinama gdje ljudi na taj način pomažu. S vremena na vrijeme mi pomognemo kroz Kruh Svetog Ante ili neku od akcija njihovih najavimo na župnim obavijestima gdje oni također pomognu. Bili smo i sami dosta onako skeptični prema toj socijalnoj trgovini, da li će se to moći stvarno ostvariti, da li ćemo imati dovoljno hrane za sve ljude koji će nam dolaziti. Ali eto, uz Božju providnost i dobre ljude, socijalna trgovina djeluje od 2011. godine do danas i uvijek kad god mislimo da više nemamo, odnekud se hrana pojavi ili donatori koji dovesu ili nam doniraju novac, a mi kupimo hranu. Thank you.
s obzirom da se radi o sve većem broju starih ljudi koji su bolesni, koji više ne mogu sami brinuti o sebi, a mi znamo da su domovi uglavnom privatni i da su preskupi njima za platiti. Ako nemate platiti, ostajete u kući. Imali smo susreta gdje su ljudi ležali na krevetu gdje ih nije mogao krenut, dati im vode, nahraniti. I tako je došla jedna ideja da se krene sa gradnjom doma. Naši prijatelji nam najviše pomažu koji žive vani. Mislim da je svaki čovjek pozvan da bude pomoć onome ko je u potrebi. Ako mi za sebe kažemo, ja govorim sad kao udruga, pošto smo uglavnom svi katolici u udruzi, da smo kršćani, onda trebamo i djelovati, jer nije dovoljno reći ja idem na misu i ja sam kršćan. Ako ne djelujemo i nema djela iza nas, onda to ostaje prazno. Nažalost, sve više staračka populacija, sve manje mladih obitelji. Ta je udruga sama po sebi, znači, i potrebna, a pogotovo taj dom koji oni grade je potreban, jer i dan danas ima ljudi koji žive u, možemo reći, u neljudskim uvjetima. Zato je potrebna ta udruga. Ima onih koji su ostali sami, osamljeni, koji nemaju nikoga svoga, za njih se nema tko brinuti osim članova udruge Dar srca. Sveti Anto, utočište zapuštenih. Sveti Anto, utjeho žalosnih. Sveti Anto, uskrisitelju mrtvih. Sveti Anto, iskorijenitelju opačina. Sveti Anto, uzore kreposti. Sveti Anto, zaštitnik je župe Busovača, koji je tu u srcu Srednje Bosne, gdje okuplja vjernike iz svih susjednih župa. Znači, dolaze, najveći dio njih dolazi hodočastiti, dolaze hodom, nogom, pješice, dolaze svetomanti. Oni koji ne mogu doći tako zbog svojih osobnih razloga i poslova, onda dolaze automobilima, organiziranim prijevozima, ali mislim da je svetac koji najviše vjernika okuplja ovdje. Možda najveći broj vjernika i okuplja nakon podmilača u BiH, mislim da na našim prostorima ovdje Sveti Anto u Busovači najviše okuplja vjernika, ali ja bih rekao da je Sveti Anto svetac cijeloga svijeta, svetac kojemu se mole svi ljudi. Ovdje dolaze moliti zagovor uz katolike koji dolaze, evo, i susjednih i bližih i daljih župa, dolaze također i muslimani, dolaze pravoslavci, dolaze Romi. Svi, godinama je to tako, znači to nije od nedavno, to je godinama tako da dolaze i traže pomoć i zaštitu Svetoga Ante. Po želji njegovoj za mučeništvom, po ustrajnosti njegovoj u poslušnosti, siromaštvu i čistoći, po žarkoj njegovoj ljubavi kojom se učinio dostojan da te kao maleno djetešce primi na svoje ruke. Mi kroz godinu imamo svaki utorak posvećen Svetom Anti, pobožnost Svetog Ante, pjevanjem pjesmi Ak čudesa, i utorkom je crkva i najposjećenija. Uz sve utorke, znači kroz cijelu godinu, imamo i 13 utoraka Svetom Anti koji su posvećeni, to su 13 utoraka prije 13.6. Za svaki taj utorak mi ovdje tražimo propovjednike iz drugih župa da dođu. Na taj način pružamo i našim župljanima još jedan bogatiji, kvalitetniji, možemo tako reći, pastoralni duh propovjednika, ujedno i ispovjednika, jer ti fratri svećenici koji budu tu za svaki utorak budu i na raspolaganju za svetu ispovijed vjernicima. Amen.
Život Svetog Ante, ja bih rekao da je to jedan poseban život, zato je tako poseban i do dana današnjega ostaje. Čovjek koji je posvetio sebe, svoj život Isusu Kristu, Spasitelju, Božoj riječi u koju je bio zaljubljen, doslovno je bio zaljubljen, njegova je ideja, znači što bolje upoznati Spasitelja Isusa Krista. Želio je, čak je bio spreman poći na istok daleki, propovijedati, navještati Spasitelja Isusa, međutim to se nije dogodilo. Situacija ga je vratila da je bio nevrijeme, pa je tako vraćen i nije otišao, nije ispunio svoju misiju tamo, ali se vratio u Padovu i onda je ostao kao veliki naučitelj, poznavatelj Svetoga pisma. Toliko je bio zaljubljen da iz dana u dan čitao i poznavao Sveto pismo, jer je rekao da to želi upoznati. Tek kad u potpunosti upozna, onda može toliko zavoliti. Znači, iz želje, ne za znanjem i inteligencijom da bi se drugima pokazao, nego iz jednostavne volje da upozna Spasitelja Isusa i na taj način ga zavoli. I nije ni čudo što ga je onda crkva proglasila crkvenim naučiteljem, znači Svetoga pisma i crkvenim naučiteljem za cijelu crkvu, je Sveti Anto proglašen. On neumorni propovjednik, bio je još više neumorni svjedok za evanđelje i za Isusa samoga. On kao svjedok na osobit način u naša doba, draga braćo i sestre, jest pozitivan provokator ljudskih i kršćanskih savjesti. Mnogi od nas znamo nabrajati mnoge istine svoje vjere i točno ih izreći. Mnogi možda čak i blizu uspješno kako je to činio Sveti Anto, ali mnogi ne uspijevamo dići se na razinu njegove autentičnosti, njegova primjera, njegova djela, njegova života. I kako se crkva širila po svijetu, tako je nastao običaj da se od zemnih ostataka mučenika dijelovi nose na razne strane po svijetu i iz istih razloga ugrađuju u posvećene oltare. Tako da ne postoji, draga braćo i sestre, nigdje u svijetu ni jedan posvećeni oltar, a da u njega nisu ugrađene relikvije, odnosno zemni ostaci, dijelovi zemnih ostataka koje u našem jeziku obično nazivamo moćima, u taj isti oltar. U tom nizu relikvija koje se nude na štovanje narodu Božjemu, od večeras ova zajednica koja je posvećena Svetom Anti Padovanskom i koja kao takva između svih svetaca nasljeduje po najviše njegov primjer, obdarena je relikvijama, moćima, autentičnim moćima koje su došle ovih dana iz Padove gdje se čuvaju njegovi zemni ostaci. Sveti Anto od danas zajedno doslovce s ovom zajednicom preko zemnih ostataka, maloga dijela svojih zemnih ostataka, moli zajedno sa okupljenim vjernicima milosrđe Božje da blagoslovi, kao što smo kazali u početku, svemu onome što je bilo dobro i da pomogne popraviti sve ono što nije bilo u redu. Neka on, heroj navještanja Isusove vjere i heroj življenja kreposti i samim time naš uzor i primjer, bude uvijek nadahnuće i nama danas ovdje okupljenima. Molimo ga da po njegovom zakonu ove godine je nešto posebno što će svi vjernici pamtiti, a to je moći koje smo dobili iz Padove
kao relikviju svetoga Ante, prvoga gradusa, znači dio tijela svetoga Ante, su donesene u Busovaču. Naš nadbiskup Tomo Vukšić je imao prezentaciju na svetoj misiji u Očnicu, koju nadbiskup ovdje već godinama ima. Tako da je to nešto što je posebno i što će za ovu župu i u budućnosti posebno biti vrijedno, jer vjernici osjećaju taj događaj, taj moment da mogu doći, mogu častiti tijelo svetoga Ante i ovdje u Busovači. Danas nam crkva po riječima svetoga pisma uz svetkovinu svetoga Ante, padovanskog sveca, svega svijeta, želi staviti nekako pred oči i na srce ove svete riječi o mudrosti. Kaže, knjiga mudrosti... Sva tri dana, znači sve tri dana trodnevnica, imaju osobe koje se zavjetuju, koje dolaze na uočnicu na osobit način, i ono što je vrhunac na sam dan, večernju svetu misu, 18 sati, blagoslov djece, koja taj dan bude najposjećenija i najljepše bude, zato što je puno djece, puno mladih obitelji, predvodio je profesor iz Visokog fra Ivan Nujić. Vi, dragi roditelji, koji kao prvi suradnici Božji ugrađujete sebe i svoje živote, a onda primajući dar života svoje djece, ugrađujete i živote svoje djece kao živo kamenje u crkvu koja je tijelo Kristovo, zar ne vidite da se ovo najviše odnosi na vas? Naša karizma je, čini mi se, kroz cijelu povijest, možemo tako reći, Bosne i Hercegovine, ostala prepoznatljiva i vjerujem i nadam se da i dalje će ostati prepoznatljiva po tome što je fratar uvijek bio s vjernicima, uvijek je bio uz narod i ostao je tako i po samom svom, evo, i nazivu koji je ujak, znači jednu blizinu, jednu povezanost s vjernicima, da ljudi osjećaju jednu sigurnost uz fratra koji Franjevački duh, duh svetog Franje, možemo reći i duh svetog Ante, je uvijek bio postavljanje vrijednosti na pravo mjesto. Na prvom mjestu Bog kao stvoritelj svega onoga što je stvoreno, što nas okružuje, da zauzima prvo mjesto. Na drugom mjestu je svakako čovjek. Ja mislim da je župa svetog Ante u Busovači spada među sada, evo, i brojnije župe na ovim našim prostorima. Da su vjernici vrlo odani crkvi, Bogu, najprije Bogu, crkvi, da dolaze na svete mise, posjećuju svete mise, da ima dosta ispovijedanja, ali ja mogu samo pohvaliti i biti sretan i zadovoljan da je tako, da još živa vjera u tim vjernicima živi, da oni svojim životima svoju vjeru žive, svoje kršćanstvo žive, kao što je i smisao svakog našeg vjerničkog života. To je prekrasno vidjeti ogromnu rijeku, ja ću tako reći, vjernika koja dolazi ovdje, donosi svoje zavjete, donosi svoje molitve, svoje potrebe, ostavlja ovdje svoje križeve, a odavde odlazi rasterećeni. Jer se to vidi na licima ljudi, kroz sve te ispovjedi koje se događaju, ovdje bude 30 svećenika u svakom trenutku za sve te ispovjedi. To je ono što je najvrijednije, gdje ljudi traže olakšanje kroz svetu ispovjed, svetu pričest, nahranjeni Božjom riječu, da odavde odlaze vesela i nasmijana lica, čista srca s pogledom u svoju budućnost.